Bila je teška potonja decenija prošloga vijeka, teška kao Srebrenica. Krvavi raspad bivše Jugoslavije donio je veliki broj žrtava, civilnih žrtava, i Crna Gora je odlučila da se s pijetetom sjeća svih civilnih žrtava ratova koji su vođeni na prostorima bivše Jugoslavije od 1991. do 2001. godine. Danas otkrivamo spomen ploču tim žrtvama i ja pozivam premijera gospodina Igora Lukšića, predsjednika vlade Crne Gore, da otvori spomen ploču pomenutim žrtvama. Izvolite, gospodine premijeru. Poštovane porodice stradalih, uvaženi gosti, dame i gospodo, na današnji dan kada se obilježava 16 godina od stravičnog zločina u Srebrenici, Crna Gora ima potrebu da da svoj doprinos istini, pravdi, miru, otkrivanju grešnih i sjećanju na nevine podizanjem spomen obilježja svim civilnim žrtvama ratova vođenih na prostorima bivše Jugoslavije u periodu 1991. do 2001. godine. Spomeni koji danas otkrivamo ne treba samo da nas podsjeća na žrtve suludog rata, već i na snagu našeg društva da se suoči sa istinom koja nas je pogodila ne tako davne posljednje decenije prošlog vijeka. Ovo je čin svih nas koji će nas obavezivati i opominjati da i u budućnosti promišljamo o prošlosti, greškama i ljudskim slabostima koje su odnijele živote. Poštovani, današnje otkrivanje spomen obilježja civilnim žrtvama ratova 1991. 2001. ima za cilj i da nas podsjeti na događaje koji su Crnu Goru činili tužnom i posramljenom. Nikada ne možemo i nećemo zaboraviti žrtve deportacija, stradanje putnika u vozu u Štrpcima, Kaluđerski Laz, stradanje civila na Dubrovačkom ratištu, progon Bukovičana, civilne žrtve u Crnoj Gori usled sulude kosovske avanture koja je nekadašnju Jugoslaviju dovela u sukob sa zapadnim svijetom 1999. godine, ali i nijedan drugi događaj i zločin u kojem su stradali nevini. Danas smo ovdje da kao građani, ali i društvo, pošaljemo poruku svakom roditelju koji je izgubio dijete, sestri, bratu, djetetu, svakoj porodici u kojoj je neko stradao, da Crna Gora i cijeli region više neće dozvoliti da se desi nešto slično. Svakim danom ćemo izgrađivati nove mehanizme uzajamnog povjerenja i zajedničke sigurnosti, gradeći ambijent koji će onemogućiti da se ovakve stvari više nikada ne ponove. Želim da ovdje danas, gledajući u prošlost, a ne ona u nas, pogledamo u lice budućnosti, jer nijedan čovjek, porodica, država, a posebno region, koji je obilježila dekada stradanja nevinih ljudi, ne može gledati naprijed ako je prošlost ostala uskraćena za odgovor. Samo jasnom osudom zločina i počinitelja možemo živjeti kao normalni ljudi i dobri susjedi. I to je naša građanska, a prije svega ljudska obaveza, da kao društvo koje teži da uđe u evropske strukture, koje počivaju na civilizacijskim vrijednostima pravde i pravičnosti, ali i našim principima čojstva, junaštva i suživota, damo odgovore na događaje iz prošlosti i rasteretimo se balasta koji je rat donio. To će učiniti da nevine žrtve nađu spokoj, njihove porodice snage da nastave, a ovaj region suočavanje sa najtežim od svih ljudskim zločinom. Želim i nadam se da ćemo promovisanjem ovih postulata, ali i napornim radom, stvarati društvo najstarijih vrijednosti koje će nam davati odgovore ko su krivci, zločinci i sudionici ovih stradanja. U tome neka svako prepozna svoju ulogu i odgovornost u cijelom regionu. Poštovane porodice stradalih,
Vjerujem da vam nijedan spomenik i riječ bilo kog državnika na svijetu ne može ublažiti bol, a kamoli vratiti vaše najbliže. A znam da je još teže kada nemate odgovore na pitanje zašto. Mi smo danas ovdje jer želimo da na ovaj način podsjetimo na našu obavezu i pokažemo saosjećanje crnogorskog društva sa vašom boli i obećamo da nećemo zaboraviti nijednu nevinu žrtvu ratova na ovim prostorima. Crna Gora ne smije i neće zaboraviti zločin i stradanje vaših najbližih, jer ako zaboravimo, onda postajemo saučesnici užasnih stradanja. Želim da vam sa ovog mjesta izrazim saučešće i svoje uvjerenje da će Crna Gora težiti društvu odgovornosti, u kome nijedan zločin neće ostati nekažnjen. Neka ovaj spomenik svjedoči to istini i bude podsticaj za otkrivanje sudbine nestalih, a žrtve koje se danas sjećamo neka budu i posljednje. Neka nađu spokoj gdje god da su. Zahvaljujem. Dočekani, završnica je bila na visokom nivou. Hvala.